Wow, čovječe, kakva balerina sa šest balerina. S jedne strane 1, 2, 3 i s druge strane 1, 2, 3. Pa ovo je nevjerojatno, pola njih je odjednom skupi sjena u redak. Pogledajte koliki je veliki redak. Znači sigurno 10 metara s jedne i 10 s druge strane i sve to u jedan redak. Nevjerojatno, mega mašina. Ovo je neki traktor New Holland ili nešto tako, ne znam sad tačno koje je marke, ali impresivno je zaista. Pogledajte, ovaj se diže, op. Čovječe, koliko je impresivno. Znači, on više ne mora da radi. On može svaku balerinu, znači hidraulikom, vjerojatno posebno da podigne i spusti, odnosno da upravlja njom kako god hoće. Čovječe, nešto 4000 piše. Nevjerovatno. Evo, ovo je već nešto prostije, jednostavnije, znači ovo je jedna balerina, ovo se viđa i kod nas, ovaj, da kažemo, nije ništa toliko senzacionalno, ali je lijepo za pogledat u svakom slučaju. Stvarno. Evo, ovo je neki traktor, ne znam, ne vidi se znak šta je ovo u pitanju. Dobro što imaju hidrauliku naprijed. Možda neki kasi, ne znam. U stvari nije. Ovdje su dvije balerine, izvinjavam se, moja greška. Dvije. Opa, i ovo je dobro, i ovo je... I ovo je dobro. Dobro je ovo. Dvije, izvinjavam se, mislio sam da je jedna, ali su dvije ipak. Dobro je, i ovo je dobro. Nije loše. I evo ga, ovdje imamo najprimitivniji oblik skupljača sjena, znači ovaj priključak za Tomu Vinkovića, IMT 533, 539, 542, tako neki manji traktor. Evo, to je znači radi pomoću remenova, na remenovima su namontirane ovi čelični ovi opruge koje grču sjeno u jedan redak. Znači one se okreću s lijeva na desno i bacaju sve. Skupljaju u jedan redak. Evo, ovo je odnosno ovo ranije, znači daleko primitivno. Evo, ovo je za kardan priključak. Evo, ovo. Jedna primitivna, mada da kažem i danas znam, široko korištena stvar priključak od nas, ali odnosno ona dva prva priključka, ovo zaista više djeluje nego primitivno, u odnosno onih prvih. Šest impresivnih koliko ona ima balerina u jednom priključku. Eto, to je to, ne znam, ostavite komentar kakav priključak vi imate, šta vam se sviđa, da bi voli da imate nešto od ovoga, ako ne imate. Eto, sljedeće gledanje, veliki pozdrav.